taj ispit na sudnjem danu je nešto što sve nas neminovno čeka. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Allah Đelešanuhu se kune i kaže, o Muhammede, tako mi tvoga gospodara sve njih ćemo pitati šta su to radili na dunjaluku. Pa na dunjaluku možeš nekada i proći pomoću nekih štela ili nekih drugih načina da zaobiđeš nešto. Na ahiretu ćemo svi biti pitani. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu kojeg bilježi imam Tirmizija, hadis vjerodostojan, Allahu poslanik kaže, neće se pomjeriti čovjekova stopala na sudnjem danu ispred njegovog gospodara dok ne odgovori na četiri pitanja. Dok ne odgovori gdje je proveo svoj život. Za svaku sekundu svoga života, dragi moj brate, uvažena sestro, za svaku sekundu svoga života ćemo biti pitani. Isto tako, bit će pitan o znanju, koliko je hudbi, koliko je knjiga, šta smo naučili u Mejtefu stvari, koliko smo živjeli po tom znanju, pa ćemo biti pitani o tome. Bićemo pitani o imetku, dva pitanja, kako smo ga sticali i gdje smo ga trošili. I na kraju ćemo biti pitani o tijelu, gdje i kako smo svoje tijelo koristili.